Započet ćemo prvo sa molitvom za sinodu, pa onda s jednim citatom iz Svetog pisma. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože svemogući i dobri Oče, Ti si nas u Kristu izabrao prije vjekova da bismo bili Tvoj sveti narod. Otvori nam srce nadi i milosti sinode kao Tvojemu pozivu na obnavljanje zajedničkoga doma naše svete Zagrebačke crkve, da u svijetu bude vidljivi znak Tvoje ljubavi koja prihvaća, oprašta i spašava. Gospodine Isuse, dobri pastiru, Ti vodiš crku na životne pašnake. Da, da zajednički dijelimo radosni napor sinode, kao put novoga navještaja radosne vijesti. Da, da u vjerničkim zajednicama poraste glad za Tom riječju i da je svjedoče životom, preobražavajući svijet na sliku Tvoga kraljevstva. Duše sveti, dare ljubavi, poslan si od Oca i Sina da bi nas vodio prema zreloj vjeri. U srcima svih vjernika pobudi iskrenu želju za solidarnošću, kako bi sinoda bila djelatan odgovor na očekivanje ljudi. Podari nam svango svjedočenja, budi zalog našega jedinstva, izvor utjehe i nade, te sigurnost prepoznavanja istine. Blažena Djevice Marijo, Majko Crkve, u zajedništu sa svetima koji su nosili evanđelje u Hrvatskoj domovini, prati naše korake, da bismo zajedno živjeli događaj sinode kao dar nove pedesetnice, kako bi svaka kršćanska zajednica postala kvasem čovječnjeg društva po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Možete sjesti. Poslušat ćemo kratak citat čitanje iz druge Petrove poslanice. Zato ću vas uvijek podsjećati na ovo, premda znate i utvrđeni ste u toj istini. Ali smatram da sam dužan, dok sam god u ovom šatoru, buditi vas opominjeni, znajući da će se doskora porušiti moj šatar, kao što mi pokaza naš Gospodin Isus Krist. A revno ću nastojati da se vi uvijek i poslije moje smrti sjećate toga. Doista, nismo vam navijestili silu i dolazak našega Gospodina Isusa Krista po mudro izmišljenim bajkama, nego smo sami vidjeli njegovu veličinu. Jer je on primio od Boga Oca čast i slavu, kad siđe k njemu od uzvišene slave ovaj glas. Ovo je moj sin ljubljeni koji je po mojoj volji. Taj smo glas i mi čuli kada je silazio s neba, dok smo bili s njim na Svetoj gori. Tako nam je sad čvršća proročka riječ. I dobro činite što u nju upirete pogled kao u svjetiljku koja svijetli na tamnom mjestu, dok dan ne osvane i danica se ne pomali u vašim srcima. A ovo najprije znajte. Nijedno proroštvo pisma ne smije se tumačiti na svoju ruku. Jer nikad nije bilo proroštvo navješteno ljudskom voljom, nego su potaknuti Duhom Svetim govorili Božji ljudi. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Ok, lijepo vas pozdravljam na početku. Možda ste sami već i susreli otprilike, vidjeli kakva bi bila tema, dakle tiče se naše sinode. Pa sad ne znam koliko ste upoznati, već ste čuli otprilike govor o sinodi, što je sinoda, ali kratko, dakle u dvije, tri riječi, u našoj zagrebačkoj biskupiji zadnja sinoda je bila tamo daleke 1925. godine. Dakle, to je jedan događaj mjesne crkve, kao što imate recimo na razini cijele crkve sabore. Recimo drugi Vatikanski sabor, prije bio prvi Vatikanski i tako dalje. Tako na razini mjesne crkve imamo isto događaj kada crkva, dakle, evo, u određenim periodima pokušava na nov način promišljati o svojem djelovanju. Vidimo da se, dakle, naš život, ako gledate zadnjih 10, zadnjih 15, zadnjih 20 godina, vrtoglavo promijenio. Ako gledamo zadnjih, ne znam, 50, a kamoli od daleke 1925. koliko se vrtoglavo mijenja. I ako pogledamo malo ovdje trenutnu i povijesnu situaciju u kojoj se nalazimo, mislim da slobodno možemo reći da je ovo jedan presedan. Jer mi ne možemo točno znati kamo će sve ovo završiti. Možemo reći ono, da, historija est magistra vitae, povijest je učiteljica života. U nekom smislu da, svakako, ali uvjeti u kojima se mi trenutno nalazimo, dakle, sigurno je tu jedan od onih najbitnijih i glavnih faktora, je tehnološki napredak. Dakle, nikada u povijesti nije bilo ovakva situacija kakva je. Ako gledate, ne znam,
90. godine i sad, pa skoro do 90. godina nismo skoro mogli zamisliti, ne znam, naprave kakve sada ima, kamo li, ne znam, kad se neka, ako se neko rodio, ne znam, 50-ih, 60-ih ili tako, i u odnosu na sada, koliko u tom, to je, dakle, mislim, kronološki vrlo kratak period za ljudsku povijest, a koliko u tih 50 godina se dogodio nevjerojatan pomak u odnosu na cijelu prijašnju povijest. E sad, u skladu s time, jako se mijenja mentalitet čovjeka. Vidimo, bili su tu, dakle, u 20. stoljeću i svjetski ratovi koji su prošli i tako dalje. Pa mnoštvo različitih ideologija i filozofija se rađalo. Dakle, 20. stoljeće je vrlo, vrlo intenzivno, vrlo nabijeno stoljeće u odnosu na možda tijek povijesti prije. E sad, s obzirom na to, mi ne znamo što naše 21. stoljeće nosi. Ali, sigurno povijesni presedan s obzirom na cijeli napredak kakav imamo i s obzirom na svjetska zbivanja. E sad, crkva živi konkretno u svijetu. Ona jest nebeska stvarnost, ali je isto tako i zemaljska stvarnost. I u skladu s time, od uvijek je bilo pokušaj i načini kako da crkva sad odgovori na izazove koje nosi suvremeno doba, odnosno pitanja i potražnje suvremenoga čovjeka sa mentalitetom u kojem je oblikovan. I to zaista nije lako. Neke, ne znam, povijesne periode mi možemo promatrati, pa nam je sada, aha, samo razumiju da su se stvari odvile kako su se odvile, ali je li to moralo tako biti? To mi ne znamo i ono što vrijeme, dakle, kakve izazove nosi za nas vjernike i za crkvu. Možemo uzeti, ne znam, koja god stoljeća, recimo vrijeme, kada su nastali prosjački redovi. Pa, na primjer, dakle, Dominikanci i Franjevci. Aha, ako je kriza u svijetu ili crkvi bila na taj način, pa onda Bog dizao ljude sa takvom karizmom koja je odgovarala u datom trenutku tome, ne znam, Svetog Franju, Svetog Dominika. Pa uzimamo, ne znam, možemo uzeti doba 19. stoljeća, recimo Sveti Ivan Bosko, dakle, koji je krenuo sa Salezijancima. Kakav je on odgovor dao kada je bilo, dakle, mnoštvo djece pogubljeno po ulicama. Znamo da je to bilo vrijeme velikih socijalnih i radničkih pitanja. Pa kako adekvatno to odgovoriti? Pa on kupio djecu s ulice, mlade, odgajao ih, stvarao je, dakle, za njih mjesta okupljanja. E sad, i u skladu s time, ok, evo naša konkretna Zagrebačka crkva pokušava promišljati. Aha, od naše zadnje sinode dogodio se dosta veliki vremenski odmak. I pokušamo, dakle, treba doći trenutak kada ćemo stati. Dakle, kod sinode je započeo još tamo 2002. godine. Dakle, dugih 14 godina, a već u tih 14 godina jako puno toga promijenilo. Dakle, puno toga, dakle, kroz rad vjernika, laika, svećenika, vjeroučitelja, različitih skupina, se pokušavao identificirati otprilike, dakle, parametri i život naše biskupije kako živi. I u skladu s time se, dakle, sad pokušavao definirati ovaj taj, dakle, instrumentum laboris dokument, dakle, na čijoj će matrici, recimo tako, sinoda raditi. I pokušavamo vidjeti, aha, s obzirom na sve one parametre koje smo identificirali, pokušaj naših odgovora na suvremena zbivanja. Kako se adekvatno može odgovoriti? Ono što znamo, dakle, svi smo mi crkva, svatko na svoj način, ali jesmo. E, i nama tu sad slijedi poziv ili situacija, kako u skladu s time mi možemo odgovoriti na te pozive. Dakle, ono što znamo, dakle, sinoda će imati temeljna četiri, recimo, dijela, odnosno teme ili točke. Prvi dio gdje će razmišljati o našoj, dakle, Zagrebačkoj crkvi u zajedništvu svoga poziva i poslanja. Nećemo sad detalje toga, samo da vam predstavim. Drugi dio razmišlja o Zagrebačkoj crkvi u dijelu evangelizacije. Dakle, danas bismo mi malo taj dio govorili sa posebnim naglaskom na riječi Božjoj. Treći dio govori o našoj Zagrebačkoj crkvi u slavljenju Kristovih otajstava, dakle, to se prije svega odnosi na naše sakramente, blagoslovine i tako dalje. I četvrti dio o crkvi Zagrebačkoj u hrvatskome društvu. Ok, dakle, s obzirom na našu današnju temu, ja ne bih imao klasično samo kao u smislu kateheza izlaganje, ja bih pokušao stvari problematizirati, okvirno, dakle, dati nekakve konture i pitanja, ali bih volio puno više da vi sudjelujete. Dakle, ja bih, evo, piknuo nekakve konture i pitanja, stvar problematizirao, bih volio isto tako onda vrstu okruglog stola, dakle, da čujemo, jer, dakle, vi ste neki dosta stariji od mene, to je kompliment, to je znači da imate mudrosti. Pa, evo, u skladu s time, vi imate, dakle,
Puno vas je već dugo godina u župi angažirano i sami ste mogli, dakle, ovo čem sam govorio, u svome životu još konkretnije vidjeti nego što ja sad govorim. Sami ste, dakle, na svojoj koži prošli možda i različite režime, različite periode filozofije, ideologije i vidite kako su se stvari stubokom izmijenile. Pa bih volio da vi progovorite iz vašeg iskustva što vi mislite prema vašem iskustvu susreta s ljudima, djelovanja u crkvi, življenja u svijetu, na koji način bi se moglo adekvatno odgovoriti na ovo pitanja ili teme. Ok, dakle, ovaj naš dio, dakle, prvo moramo kratko dotaknuti neke pojmove, a radi se o tome, dakle, život naše Zagrebačke crkve u dijelu evangelizacije. Svako ćemo malo dotaknuti se i naglaska, posebno s obzirom na Sveto pismo. Ono što se, dakle, u crkvi, posebno nakon drugoga Vatikanskog sabora, nekako počeo naglašavati i rodio se pojam nove evangelizacije. Jer ono što smo vidjeli, da je Europa postala poput jedne starice koja šepa, gdje je njezino kršćanstvo se čini se samo pretvorilo eventualno u vrstu kulturološkog privjeska. Ništa više. Dakle, kršćanstvo, znamo da je ono iz Europskog ustava, nama Bog više ne treba u tom ustavu. Ok, dakle, na kojim korijenima onda ili temeljima je niknula ta Europa. Ako gledate, velika većina ponuda ili turističke atrakcije kada dolazite u europske gradove, bilo mi Evropljani, bilo i sa drugih kontinenta, većina te turističke ponude su impozantne katedrale i, dakle, hrpa sadržava, ne znam, što se tiče umjetnosti, čega god, dakle, sve je vezano uz kršćanstvo, nema što nije prožito, dakle, ono čekamo da Evropa i živi od tog turizma, a živi na kršćanskoj matrici, jer stoljećima Evropa, dakle, znamo, bila potpuno kršćanska. Sad, kako se dogodio taj rascjep? I sad je pitanje evangelizirati, što to znači? Europu koja već jest evangelizirana jer ima u svome korijenu, barem kulturološki još danas koliko toliko, aha, to evanđelje, dakle, odnosno judeokršćanski mentalitet i njegovu matricu, dakle, i misa, ono, i filozofsku, i kulturološku, i tako dalje. Ali odjednom vidimo da se taj duh potpuno počeo iz Europe isisavati i da je na izmaku. A postavljam pitanje, što se događa? I zato se u tome rodio pojam nove evangelizacije koji kao da još do kraja nije jasan. Što sad to znači? To ne znači da mi moramo na novo izmišljati nekakav sadržaj. Jer postoji razlika između evangelizacije i katehizacije. Znači, evangelizirati nekog, dakle, to postoji ono što u teologiji postane pojam možda koji ste čuli, kerigma. To se posebno spominje onako Sveto pismo, Novi Zavjet. Dakle, kerigma znači ono prvi navještaj, ono, Krist je uskrsnuo, dakle, one temeljne radosne vijesti istine kršćanstva. Aha, taj temeljni navještaj, znači kerigma, onome tko možda u principu Krista nikada nije upoznao. Znači, aha, za početak trebamo nekoga evangelizirati da bi eventualno upoznao i, recimo, srce, možda intimitivno prihvatio taj sadržaj. I onda onaj proces koji uz taj proces evangelizacije, to znači katehizacija, to znači upoznavanje sadržaja vjere na njezim različitim razinama. Znamo da još postoji ona, dakle, stara formulacija u teologiji koja kaže fides querens intellectum, znači vjera koja traži razum i razumsko obrazloženje. Dakle, u postulatima naše katoličke vjere nikada nije bilo to da bismo rekli, ajde ti samo vjeruj i to je to. Dakle, ne. Nego, itekako je potrebno i tu svoju vjeru razumijevati. Kako je rekao Sveti Augustin? Crede ut intelligas et intellige ut credas. Dakle, vjeruj da bi razumio i razumi da bi vjerovao. To je jako važno. Znamo da, ok, postoje istine naše katoličke vjere koje ne možemo do kraja razumski, kako bismo rekli, prokljuviti. Ali uvijek je integrativni dio katoličke vjere bio da se i razumski razumije što god se može. Ok. Dakle, proces evangelizacije i katehizacije. Dakle, rast u vjeri, paralelno formacija
i informacija. Dakle, naša vjera ako uvijek ima ta dva krila. Dakle, postoji onaj, recimo tako, osobni dio u smislu oslonca ili povjerenja u Boga kao prijateljski dio, ali i onaj dio razumskog razmišljanja koji uključuje, ne znam, istine, vjere, dogme i tako dalje. Eto, zajedno onda čini cjelinu naše vjere. Ok. E sada, netko se evangelizira i katehizira. A sad, što je onda ta nova evangelizacija? U principu ona kaže, ma postoje oni starih sadržaja vjere. To ne znači da pripadaju u ropotarnicu povijesti, ako kažemo da su stari sadržaj vjere. Ne, ali oni drevni stari sadržaj vjere koji su uvijek u našim temeljima, koje je Europa nekoć poznavala i na čim je temeljima izrasla, kako sada suvremenom čovjeku, suvremenom Evropljaninu koji se nalazi očito u jednom sasvim drugom mentalnom sklopu, kako mu to približiti? Dakle, to znači, naši sadržaji su substancijalno isti. Ali koje su to sad metode ili načini koje ćemo mi koristiti kako bismo suvremenom čovjeku, starijem, mlađem, koje god, mislim, društvenim skupinama, općenito, približili te sadržaje vjere. Dakle, ja mislim da tu možemo reći da je to poanta pojma nove evangelizacije. To ne znači da smo mi do kraja izdefinirali kako nju provesti. Nego to su putevi koje crkva traži u 20. odnosno danas u 21. stoljeću. Aha, nova evangelizacija je to, a koji su putevi? E, to je ono što mi tražimo. Zajednički. Pokušavamo na različite načine. Ok, dakle, to je sigurno ono što smo rekli, dakle, i u našoj temi danas, pitanje iz Svetoga pisma, među ostalim. Jer, ako gledate, dakle, suvremeni čovjek, ako nismo nekakvim našim, nazovimo, internim crkvenim krugovima, što suvremenom čovjeku znači pojam spasenja? Sjećate se, posebno stariji, dakle, na onim križajima misijskim, spasi dušu svoju. Šta to čovjeku, mislim, šta njega briga za spasenje duše? Posebno, ako mu je netko oduzeo kruh iz ruke, jel? Pa onda nema ni za preživjeti, što će mu značiti pojam spasenja? Pa onda vidite, dakle, na različite načine kako se pokušava, možda smo i mi to djelomično velim prihvatili, pa se pokušava onda implementirati funkcija, dakle, poslanje same crkve, njezina narav, svesti na nekakvu horizontalnu, društvenu, socijalnu, filantropsku razinu, što sržno u svoj biti crkva nije. To ne znači da ona neće uključivati i te dimenzije, dakle, različitog djelovanja, ne znam, karitativnog, obrazovnog i tako dalje. Naravno da hoće, ali problem se može dogoditi ako se nama dogodi ona istinska inverzija i ono što je drugotno poslanje crkve postane prvotno. Nama se to ne čini toliko bitno, ali ja se usudim reći, na jednoj duhovnoj razini, kada učinimo inverziju, onda malo po malo stvar počne kopniti, zato što onda, kužite o čem govorim, onda nije više da će biti prostor toliko duhu Božijem, nego sve ćemo svesti na ljudsku razinu. Ajde, mi ćemo, mislim, kako može rezonirati suvremeni čovjek, posebno koji nema nekakve, recimo tako, afinitete ili simpatije prema crkvi i crkvenom djelovanju. Eto, mi vas eventualno možemo tolerirati, zato što još od vas možemo imati eventualnu korist u smislu, ne znam, aha, pučka kuhinja, pa ćemo sad, eto, nahranili ste nekoliko gladnih usta, pa ćemo vas zato tolerirati. Eto, ili još uvijek ste tvornica koliko toliko dobrih ljudi, pa ajde, zato ćemo vas tolerirati. Ali, ono, prvo, najdublje i najbitnije poslanje, crkva je nadnaravna. I uvijek se eminentno tiče spasenja duše, broj 1, Božja milost, sakramenti, navještanje evanđelja. To su one temeljne stvari. A onda će se jednostavno iz njih ne može ne preljevati i ova drugotna poslanja crkve, koja smo vidjeli da se jednostavno išla tijekom povijesti, pa znamo da je zato u okviru crkve tamo počeš, recimo, možda 12. stoljeće pa nadalje, nastala, recimo, sveučilišta, pa su prve bolnice, uopće kao bolnice, nikle opet tako u okviru kršćanstva i tako dalje, da sad ne širimo temu, ali vidimo kako se, znači, iz, dakle, tog evanđelskog duha koji je temelj, dakle, nadano poslanja crkve,
jednostavno počelo preljevati u sve ove druge sfere života, jer to se isto itekako i nas vjernika normalno tiče i Boga zanima svaki segment našeg života i čovjekovo dostojanstvo integralno, ali ono što je naše prvotno. Ok. E sad je pitanje, dakle, ono što nam, dakle, crkva sugerira s obzirom na ta promišljanja sinode i te nove evangelizacije, različiti fenomeni s kojima se susrećemo i kako na njih odgovarati. Pa onda nam tu definira, recimo, pitanje fenomena otpadništva. Dakle, otpadništva od vjere na različite načine. Uz to, dakle, povezani fenomeni, posebno ateizma, indiferentizma, u širem smislu onda posebno vjerskog indiferentizma, pa različiti novi oblici religioznosti. Dakle, to je sve ono što mi sami, evo, susrećemo, konfrontiramo se s tim, pa sigurno i vi sami u konkretnim susretima sa ljudima isto tako imate pitanja, dvojbe, pa nekada možda i grčeve u želucu kad nekome pokušavaš se približiti, pa osjetiš da tu postoje i otpor i razlike i tako dalje. Ok. Dakle, i vidimo da nekako suvremeni čovjek nema, ko da nema uopće unutarnje osjetila za te pojmove, nadnaravno, milost, sakramenti, spasenje, šta je to, šta će meni to, šta se znači kad ti dođe nekakav lik odjeven u čudno crno s nečim ljubičastim tu i sad ti polaže ruku i izgovara neke riječi. Kakvu ja korist imam od toga? Jel, nekakav komad kruha za koji vjerujemo da postaje tijelo Kristovo, pa onda vidimo to u pristupu, ne znam, posebno, ne znam, na sakramentima, vjenčanjima, to će možda biti tema u nekom drugom dijelu, kada dođu ljudi koji jesu kršteni, dakle, oni su bili sakramentalizirani, primili su sakramente, ali nisu evangelizirani ni katehizirani, jel? A primili su sakramente, dakle, možda eto, formalno ili folklorno, jer eto, tako se činilo, ali vidimo, aha, kod većine ljudi nedostaje osjećaj za sve to. Žvaču se žvake, viče se, priča, ono, razgovara na mobitele, ko da je plac, ko da je tržnica, jel? Onda evo, mi s tim imamo problem. Ali to su naše realnosti, to znači, ali kad se dođe možda nekakav važan gradski ured ili nešto, ljudi će se tu više pobožno ponašati nego kad dođe u ono što je sveti prostor. To samo govori, aha, to je naš mentalitet u kojem živimo. Jel smo li, nalazimo se u borbi protiv vjetrenjača ili što? Evo, ok. Dakle, to su fenomeni s kojima se mi itekako susrećemo. Pitanje je, dakle, distanciranih kršćana, različitih religijskih ponuda. Ako na večer odvrtite malo programe, pa na većini njih uvijek vidiš neku babu koja gata u nekakvoj šalici, vrti brojke, karte i tako dalje. Vidoviti Milan, to svi znate, vjerojatno ste vidjeli, vidoviti Milan je genijalan. A kad mu dolaze ljudi s pitanjima i zaista vjeruju, on se to iz tog smije još, ali pa kaže, ne znam, zovem čovjek, ja bih hteo da se oženim, šta da napravim? Pa vidoviti Milan kaže, namažite paštetu na kvaku i ne znam, za 10 dana ćete se oženiti. A ljudi to slušaju, čujte, dakle, pogledajte se vidovitog Milana, stvarno je duhovit. Ako nije vidovit, bar je duhovit, ali evo. Okej. Okay. Pa onda pitanje prigodnih kršćana, susretneš ga na krštenju, na vjenčanju i, nažalost, na sprovodu. Jel? E. Ali to su naše realnosti. E. Bogu hvala ako jesu. Bože, hvala ti ako jesu. Pa onda pitanje sinkretizma. Dakle, sinkretizam je pojam koji znači miješanje različitih nauka. Koje su, recimo tako, znači ono, udrobite ih u jednu kašu i to je to. Ok, malo ću iz kršćanstva, vjerujem, aha, Boga, Oca Krista, pa malo iz jedne religije, pa malo iz druge. Nama se to sad čini smiješno, ali ljudi koji su ponikli u našem mentalitetu, koji nisu imali nekakvu redovitu vjerničku podlogu, pod različitim utjecajima, pa ok, bit ću kršćan, ali prakticiranje nekakve joge, pa malo možda reiki, to je vrlo, vrlo prisutna pojava. Znači, to su sve naše realnosti. Ok. I sad pitanje prisutnog isto tako, dakle, New Age-a recimo, pa duhovnosti koje su jako istočanske provenijencije. Pa dobio sam nedavno neke pozive da sudjelujem kao nekako predavanje ljudima koji su onako gospodarstvenici možda ili tako. I sad recimo na njihove susrete ili sastanke se bez problema zove različite, recimo tako, psihologije ili nešto, koji kroz svoja predavanja isto pomalo, ne znam kako bi rekao koja je bila prava riječ, proturuju
isto različite duhovnosti. Ali kada oni to čine, nitko neće reći, ej čekaj, mi smo sekularna država, to ne smiješ činiti. To će se prigovoriti samo ako se pojaviš sa križem i eksplicitno spomeneš Isusa Krista. E onda smo sekularna država, jel tako? A to što je advent u Zagrebu, advent koje je vrijeme kršćansko, vrijeme iščekivanja Krista, sad kada možda netko zarađuje na tome, onda nismo sekularna država pa se ne smije, jel? Dakle, evo, svi ti pojmovi, dakle, to su naše realnosti. I svakako, pitanje tu, dakle, jako se stavlja zanimljivo naglasak na riječ Božju, na Sveto pismo. Ono što smo vjerojatno i mi katolici u mnogome zaboravili, a ipak bi se valjalo vratiti Svetom pismu. Zašto? To je na izgled neatraktivno, je nešto što pripada kao starim dobima. Što to nama ima danas progovoriti? Međutim, Sveto pismo, ono što kaže jedan psalam, kušajte i vidite. Jednostavno, treba prakticirati, konzumiranje Svetog pisma da bismo znali što ono nama nosi. Dakle, kakvu snagu i kakav mir duha. Jako je lijepo istaknuto tu u dokumentu, jedan dio koji kaže, ali uz sve te naše različite metode, propovjedanja, super retorike, osmišljenih projekata, sve vrhunske ljudske parametre mi možemo imati, ali ništa ne može nadomjestiti tiho djelovanje duha, pisano velikim slovom. Zato je jako važan dio. Ja mislim da uz sve ovo, da se sigurno trebamo nekako čuvati napasti tog jako prisutnog, pa u mnogome i u crkvi senzacionalizma. Gdje ja, kao svećenik ću imat kompleks, jer šta sad? Ja sam došao, nekome dao odrješenje, gleda, ništa se nije dogodilo. Ništa osim što smo oprošteni grijesi i spasit će dušu, ali inače se ništa nije dogodilo, jel? Ali ništa se nije dogodilo, on se, ne znam, možda nije srušio, možda nije vrištao na oltaru kad se dogodila pretvorba, nije se dogodila neka mega čudesna eksplozija. To samo govori, dakle, onu važnu stvar, mislim, ja volim to, možda se skužili u propovjedima, puno isticati. Ali mi se tog senzacionalizma trebamo čuvati. Zašto? Zato što su to kriteriji ovoga svijeta. I ja sad na izgled po tom mislom kao nemam šta ljudima ponuditi jer ne događa im se ništa što ih trenutno ne znam u kakvu ekstazu baci. Ali onda malo po malo kad se ljude na to navikne, onda se kao uvijek nešto mora dogoditi. Šta kad se ne događa? Mi ne možemo Bogom manipulirati. Dakle, treba se jednostavno dati tiho voditi. Uz sve ljudske resurse koje ćemo upotrijebiti, koje imamo. I zato sigurno da je važna stvar profil nas kršćana koji bismo trebali biti, sigurno vrijeme prvo jednostavnosti, kontemplacije, molitve, trpljenja i strpljenja sigurno, jel? I ustrajnosti normalno. U svemu što činimo, vrlo, vrlo biti ustrajan. Rekao je naš jedan, dakle, poznati teolog u 20. stoljeću i rekao, mi kršćani 20. stoljeća ili ćemo biti mistici ili nas neće biti. To ne znači da mi se moramo imati mistične ekstaze i viđenja, ne odnosi se na to. Nego ljudi kontemplacije, molitve i osluškivanja. Ljubavi, trpljenja, strpljenja i ustrajnosti. To je to. Jer, velim, da mi podlegamo po tu napast, da sad mislimo da ćemo mi morati ostvariti nekakav projekt koji će postati mega projekt, da ćemo mi sad odjednom privući mase, vum, i to će se odjednom dogoditi. Tu se varamo. A ako ćemo ići na to, onda opet naglasak je nije na onome što treba biti, nego na onom krivom i nebitnom, jel? Tako da mislim da se tu treba čuvati toga. Ok. Dakle, naš kontekst je naša Zagrebačka crkva. Ok. Grad Zagreb, dakle, i njegova okolica koja je tu uključena, i manja mjesta i sela. Ono što znamo, dakle, fenomeni s kojima se susrećemo, sigurno velika gradska sredina jest pogodnija za različite ljude, sljedbe, sekte, nauke, dakle, pokrete različitih duhovnosti, provenijencija i ne znam kakvih vrsta. Dakle, to je tako, ok. I da ne bi ispao, nije, ne znam, nama cilj, joj, mi sad njih sve moramo ugušiti ili uništiti. To sigurno ne. I ono što ne možemo ne reći, isto pitanje je malo pogled, dakle, sebi u oči i pitanje vlastite odgovornosti. Dakle, to isto jasno ovdje istaknuto. A to je pitanje, ok, a jesmo li i mi negdje u tome zatajili ipak? Tu sad mislim generalno, dakle, ne govorim samo, ne znam, bilo na eksplicitno crkvene službenike ili vjernike laike. Ali stvarno se može postaviti pitanje, jesmo li i mi dali doprinos koji i koliki smo trebali?
Ako se netko nije osjetio dovoljno dio zajednice, možda naša utočište i prigodu, pa onda ono što sljedbe nude, dakle, uz možda, ne znam, osjećajna manipuliranja, mogućnost, ne znam, od financijske sigurnosti, emotivne, osjećaja pripadnosti i tako dalje. Dakle, to su sve faktori koji utječu. I šta sad, dakle, sa svima njima? I zato što ono dokument ističe, zato važno je, mislim, autoevangelizacija, sami sebe evangelizirati da bismo mogli predavati dalje ono što je naše blago. To nije tako jednostavno, tu bi se mogao dalje širiti stvar, ali ja bi tu evo stao, ne znam, sam već dosta pričao, pa bih volio možda čuti, evo, vaše mišljenje, ideje i iskustva o tom pitanju, ako može. Evo, hvala lijepa. Ako ima netko riječ, pa dignemo ruku, pa da damo svoj doprinos. Vjerujem da imate puno razmišljanja i iskustva o tim pitanjima, pa... Velečasne, jer se vama ne čini, s obzirom da imate veliku nauku, da se povijest ponavlja. Čovjek se mijenja fizički, psihički, njegov um se razvija, oruđe i oružje s kojima se služi, to je on nam čovjek napravio. Ali generalno gledavši, mislim da se povijest ponavlja. Ako razmišljaš malo, Biblija, recimo povijesna knjiga, ima i drugi povijesni knjiga. Sve to što se tamo tada događalo, sve će se to i nama dogoditi ili se već dogodilo. Hvala, laskate mi, ali nemam ja veliku nauku, ali svojim drugim bi se složio. Dakle, sigurno da se povijest ponavlja, apsolutno. I tako na tim stvarima treba učiti. Slažem se. S tim da mi smo još u nezavidnijoj poziciji u odnosu na prijašnja vremena, čisto u smislu, jer su stvari još dalje još teže odmakle, možda nego što su prije bile, u smislu da sve one kategorije kojima mi nekako srcem i umom baratamo, današnjem suvremenom čovjeku su još puno dalje, još puno stranije nego što su onda bile. Ako je netko i bio distanciran, ali te neke temeljne stvari je razumio, ako pogledamo danas, mislim, ne moramo se uvijek referirati samo na mlađe generacije, ali ponavljam ono što sam rekao, nekakvim kategorijama koje plivaju po nebu, milost, spasenje, Božja ljubav, vjera, to je nekome toliko već ono, iznad glave potpuno razumljivo, velim, kategorije s kojima je netko prije 20, 30, 50 godina puno više i bliže baratao nego što je, jel, današnji suvremeni čovjek. Pa ako gledamo možda suvremena generacija, Facebook generacija i tako dalje, koja će za 10, 20, 30 godina postati, ne znam, nositelj društvenih zbivanja. Sve nas je i strah možda pomisliti kako će to zaista izgledati, jel? Čovjek na koncu nije ništa postigao s time. Ništa. Mi smo neprekidno u ratovima, u pokojima. I dalje. Pardon, Miro? Ja bih se samo slijedom zvijezdima pitanja povijesti ponavljenja. E, kategorija koja se spomenuli malo prije, koja je bila na križima spasnošća, to je petkonsinska. Postkonsinska je spasi dušu brata svoga. To je na neki način i na putu nove evangelizacije, kako ja shvaćam. Znači, imam krivo, ali mislim da je to jedini način nove evangelizacije. Osobno, face to face, raditi na spašenje, spašavanje dušu brata svoga. Jer ako ne spašiš dušu brata svoga, neće mi svoje. A mislim, ali sad se vraćam na to, da se povijest ponavlja, da se ponovno vraćamo na priču spasiti dušu svoju ili ostajemo na terenu spašavanja svoje brata. Aha, ovo je pitanje? Okej, pa ovako. Dobro, to je imalo sigurno svoju i ima svoju vrijednost. Ja ne bih rekao da su ljudi u to doba bili u smislu sebični, da su sebično gledali spasiti dušu svoju, jer znamo da su toliki sveci ponikli na toj duhovnosti, počeš od našeg blaženog Alojzija, Leopolda Mandića, ajde kad govorimo malo i u našoj zagrebačkoj crkvi, dakle, sigurno su imali ljubavi i osjeća za spasi dušu i bližnjega, makar ta sintagma nije stala na križu, ali uvijek uključivalo spasi dušu svoju neupitno i spašavanje duše bližnjega.
Ako sam razumio pitanje u smislu da li bi kao funkcioniralo vraćati se na nekakve stare šeme koje su kao... Da, jer sigurno, dakle, uvjeti su se neizmjerno promijenili u odnosu na ona doba. Da li meni je strah da se mi vraćamo ponovno na ovom stavu? Da se zabaramo sebe, da rješavamo svoj problem, a rješavamo problem svoj dalje, svoje vrata i odmah. Tim spašavajući samoga sebe, spašavaš i druge. To vam je stari problem koji seže otprilike skroz do istočnog grijeha. To je zadatak koji smo dobili od župnika. To je zadatak koji smo dobili od župnika, da svake godine, barem jednog, dovedemo u crkvu. Ali slažem se apsolutno, tu problem naše sebičnosti, zatvorenosti. Da. Gdje nitko nije lišen odgovornosti, jel? Sebičan, jer sam iz vremena koncila i iz koncila sam rasa i živio i on me naučio, mislim, to smo bili do doma, smo prijeli i živio za to. I sad mi je strah da možda, u svoje sebičnosti, a ne sebičnosti da ne bi djelovalo prema svoje suroči, ne? Nego zbog toga što sam naučio nešto i zbog svog znanja i svog načina mišljenja i načina života, ne bi ponovno to izgubio, zato što sad imamo da se vraćamo na starost. Može, to je čisto. Da, može postaviti problem sigurno da se u smislu mi nekako ne postanemo u našoj pobožnosti samodopadni, zatvoriti se, ako imaš nekakva i duhovna blaga i darove, pa da se baš ne zatvorimo u sva duhovna bogatstva, nama je dobro u našem malom svijetu i sigurnosti, pa ono je velim, ono čini, ono sami smo pred sobom pobožni i dobro i to je čisto okej. Okay. A onaj rizik izlaženja na ulice, mislim, to je ono što je nekako uvijek, najviše uvijek se bavimo s ovom i štitimo sebe kroz sve te stvari. Ovo sad su možda malo radikalni primjeri, ali znate recimo našeg veličasni Dragutin Goričanec koji ima udrugu Job, bavi se invalidima i on često puta svjedoči primjer kad je on u sred noći, doslovno šeta ulicom, sreo prostitutku, dao joj novce za sat vremena, zašto? Da bi razgovarao s njom. I kasnije ta žena bila izvučena iz pakla tog što je radila, a bilo tko drugi da je vidio bi ga rekao aha. Tako mislim, sad, ok, to je bio njegov primjer, a svatko od nas možda ima te svoje načine gdje štitimo svoje interese, ne usudimo se ići u rizike, a to je ono, ispit savjesti za pojedinca uvijek, jel? Nitko nije oslobođen toga. Pa evo, zato je sinoda i sazvana. U principu sad će imati znači, zasjedanja, sada 8.12. će biti svečana misa, onda će započeti i definirano su dakle, nekoliko zasjedanja gdje će biti doneseni otprilike zaključci. Međutim, ono što znamo, to može biti programski postavljeno, ali opet implementacija svega toga je zajednica, jel? Dobro, svakako tu je recimo naglasak na Božjoj riječi, možda mislim, ne znam kakva su vaša iskustva, evo, samih vas sa Svetim pismom, pa susreta s ljudima, jel to znači, jel to šta govori oko tih pitanja, što suvremenom čovjeku to uopće može značiti? Govori nam. Ja mislim da suvremeni čovjek previše zapotrebno sa ovom i da stigne uopće to što toliko znači do 80 godine, jer generacije recimo koje su rođene ajmo reći posljednog svjetskog rata, one su sad dosta zastarjele. Mislim, one su, ajmo reći da njihovo vrijeme prolaze, ne prolaze, oni su najboljim godinama, ali jednostavno ne mogu dostići sve ovo što se događa i tako brzo. A mladi su izrasli na tak jednim temeljima, kako bi rekla, nesigurni. Jer i te godine koje su bile za ta godišta 50-ih, 60-ih najbolje, a to su 70-te, kad su bile razna proljeća ovakva, onakva, oni su se pogubili u tome i jednostavno njihova djeca nisu toliko, nisu stekla ta nekakva, te čiste temelje na kojima bi oni mogli rasti. Ja sam recimo 77. godište, ja sam ta generacija, koja je u svojim najboljim godinama proživljavala rat.
I tad nismo mogli baviti se ničim drugim osim samim sobom. Cijelo školovanje smo se bavili sami sobom. Nismo imali, nismo mogli raditi ništa drugo jer jednostavno bi pogubili to što imamo malo druga. A i tehnologija, i vremena, i nauka, i sve, sve je išlo brzo, brzo, brzo i otišlo je daleko ispred nas i mi se borimo da to nešto stignemo. Starije generacije, i tu se pogubimo jer trčimo za poslom, trčimo da osiguramo nekakvu stabilnost za obitelj, ta duhovnost uvijek ostaje nekako na drugom mjestu. Mislim, ja mogu reći koliko toliko smo mi i u vjeri i idemo u crkvu i bavimo se i karitativnim dijelom i svašta nešto. Ali hrpa njih koje ja postajem, koji su moji prijatelji i sve, jednostavno nemaju osjećaj ni za Bibliju, niti za spasenje, niti za, ne znam, bilo koju duhovnu temu, jer njima je, ne znam, kad dođe račun za struju, plin ili telefon, njima pada cijeli svijet jer se bore kako će to uopće, ne znam, platiti, kako će to biti. Mislim, to je i razumljivo, isto da. Tako, jel, dakle, to... I mislim da je velika, veliki dio posla biti prebačene laike, koji su se profilirali jako dobro i mi smo u jednoj župi gdje stvarno naše zajednice djeluju i rade i postižu, ja bih rekla, velike uspjehe. U drugim župama i nije tako puno. Znači, mi bi komentno mogli biti jedna ogledna župa gdje se vidi kako to u biti ima uspjeh i kako se radi. Zato mislim da će biti laici, biti ti koji će dosti. A neću reći najveći dio posla, ali ovo će, oni će morati izgurati to i kroz svoje zajednice prikupiti neće, ali iako mislim da neće to biti masovno, to će biti onako, ali mislim da će se kroz zajednice tek moći to tako razvijati. Generalno ne, jer do ljudi je teško uopće dobro. Da. Hvala za doprinos. To je veliki problem. Mi smo generacija koja smo zagrnuta ratom i veliki dio naše mladosti gdje smo se mi mogli duhovno razvijati, sazrijevati, tako, i ubijati ono najplodonosnije, mi smo se borili sami s sobom. Makar ste, kroz to se duhovno možda, mislim, i životno najviše i razvije, jel? I kroz taj križ. Da, mislim, sigurno velim, iluzorno je očekivati, naš pojam duhovnosti sigurno ne može i ne smije, ako hoćemo doprijeti do suvremenog čovjeka, ali ako hoćemo da naša duhovnost bude realna, mora biti itekako prožeta životnom stvarnošću. Čisto ne ispadne, ono, prodaješ ti meni bajke. Po čem se Biblija razlikuje od Crvenkapice? Eto, Biblija ima nekakvu dobru poruku i poantu, pa imaju i Crvenkapica. U čem je razlika onda o snazi te riječi? E sad, znači, mi ono duboko vjerujemo to zaista, ako čitate, evo, iz osobnog iskustva Sveto pismo, ti osjećaš da je to štivo iznad svakog drugog štiva, ti osjećaš da je to jednostavno sasvim drugačija razina od bilo čeg drugog, koliko neka priča je bila snažna i poučna, samo suvremenom čovjeku je to pitanje, aha, ono, po čem se to razlikuje od neke dobre, ono, ne znam, babuške, neke priče koja, eto, ima dobru pouku. Biblija ima pa i nešto drugo, pa se to negdje stavi u taj panteon, ne znam, poučnih štiva i ništa više od toga. Ali samo da se vratim na ovo pitanje duhovnosti, ne možemo postaviti tako kao da ona je ona jedna izdvojeni segment od realnog života. Pitanje je realno, nahraniti vlastito dijete, platiti račun za struju, ono što netko kaže, mislim, ono, proga nahrani pa mu propovijeda evanđelje. To isto ima svakako svoju vrijednost, mi od tog ne možemo pobjeći. Ono, Bog će ti pomoć, kao pomoć se ja za tebe. Da, ono, ne sigurno neće štimati, jel? Jasno, uvijek znamo, vjera treba pratiti djela, a tko je tu uvijek dosljedan do kraja? To je zadatak sa kojim se svim borimo. Tako da čisto, evo, da svaka naša duhovnost bude prožeta životnom realnošću. To ne znači da ne treba izdvojiti vrijeme svakako za molitvu, za Sveto pismo, to, ono, to su izvori na kojima se hranimo. Ali, evo, čisto da ne ispadne kao da je duhovnost ono jedan ekstra segment koji, ono, da ljudi to dožive koji nema veze sa konkretnim... Da. Još sam htio reći čisto, vjerujem i slažem se, volio bih da je drugačije, ali će naša realnost biti, da će naša budućnost biti u nekakvim malim, možda je zgrovitim zajednicama. To je zanimljivo kako je Papa Emeritus Benedikt XVI još prije
negdje tamo 60-ih ili pred kraj 60-ih godina napisao, imate jednu knjigu koja se zove baš Vjera i budućnost, koju je napisao, i onda piše kako će biti budućnost crkve za 50 godina, i to smo sad negdje, to će vidjeti kako je ocrtao tu stvarnost, pa će još biti, da možda u svijetu kakva je crkva neće imati toliku moć i realnost i utjecaj, ne znam, kakve je imala, i ne treba to očekivati, ne znam, na politički način ovaj ili onaj, da će to biti baš onako male jezgrovite zajednice koje će biti onako kvasci, baš ono što treba biti. Evo, ono što kaže Evanđelje, uska su vrata, jel, koja vode u spasenje. Kod nas je ovdje koji isto bilo prije iz recimo poslije svjetskog rata, onaj koji išao u crkvu, išao u crkvu. On išao iz vjere, nikoga nije tjerao, nego sam svojih pobuda unutarnji išao u crkvu. I gdje društvo je bilo podijeljeno, ili se vjernik, ili se pobudista, ili se nešto, mislim, tako slično. Onda je tako, mislim, to je bez obzira na tehnološki razvoj društva i tako dalje, dostignuća, mislim, to je uvijek ostalo sve do 90. godine. 90. godine je došlo do nekakve simbioze društva i onog artističkog, komunističkog i vjerskog kao jedna cjelina utapala s jednom drugom. Mislim, nema ništa protiv toga, mislim, su ljudi išli u crkvu i oni koji nikad nisu išli, mislim, da smo na prvi red išli. Ako je jedan ostao u crkvi, bio dobro, je svjetlo. Ali, mislim, malo po malo, ti ljudi su donosili svoj način i svoju maniru pojmanja svačanja, religije, vjere, duhovnosti, svega onda, tako da mi nismo učili svjesni, mislim, pa što vi imate danas novinare kojima tumače šta želi reći, šta je rekao sve to da a tu mislim da se duša okreću. Mislim, ako znate, to je, ako znate karakter toga čovjeka i ko a bio to Popovski ili ne znam ja, nekako Jakovina i ovaj onaj, mislim, nije bitno ko je. Ali kad da oni postanu meritorni koji tumače, to mislim kroz novi, ja. Mislim, evo vi ste spomnili Adam. To više nema čovjek puno, mislim, što je Adam, mislim, hršćanski mentalitet, duh. A što je, mislim, ovo ateističko, komunistički, moderni, progresivni, lijevi, desni, mislim, toga sada imate puno marksističke doktrine, mislim, u to. Sve je dobro usput, ono što je, mislim, uz pomoć tehnologije i ovom onak globalizaciji, komercializirano, sve se nastoji, mislim, prodat, pa ako može i vjerati se. Tako, i slične stvari, mislim, tako da mi nismo u stanju pratiti sami sebe, što je to, što čim smo okruženi. Mislim, ima puno ljudi, mislim tako, mislim kada da je to sve nešto novo, pa da će ići u crkvu riječi, pa njemu je sve jedna sporedna stvar. Pa onda traži vezu, neku vezu da mu dijete bude primat. Gdje sam ja? Da. A to mora čovjek sad, ili ideš u crkvu i ne ideš, odnosno ili vjeruješ ili ne vjeruješ. Mora da čovjek spasiti. Ali kažem kako je to sve se utvrdilo, sad je to sve nejasno, svi mi idemo za tim da to da te ljude ne odbacimo, da i oni budu tu s nama prisutni, tako mislim da smo, gubi se vjerski identitet čovjeka. Tako neko prilike, tako bi to, mislim, onda što sam htio još nešto reći, mislim, u vezi čovjeku ljublja, kršćansko. Pa ima čisti ime čovjeku, mislim, non stop, i nema puno, jel, bi bilo prema taj tradiciju, oni se uvijek, mislim, Zato je pitna ono, crkva koja ima uz čovjekoljubno i nad, naravno, poslanje, pa... Da, ali ja, dobro, oni imaju doktrinu, mislim, tako, marksističku, da je čovjek u centru i tako dalje, ali nema nijednog učenika koji je za to čovjekoljublje nešto napravio. Sad, oni imaju teoriju, i kroz to čovjekoljublje najviše su postigli, mislim, onaj... Vi u svim tako pata svoga kata, mislim, niko vole ova pata, mislim, ona je. Tako nešto u tom stilu, mislim, gdje sam jednaki. Ima je sve potrebno, mislim, tako, ali samo propovjeda taj princip čovjeka. Svečka. Tako, mislim,
Hvala. Recite mi, sinoda, riječ sinoda znači hoditi zajedno. Da, da, da. Sinhodost je. Pa, Miro? Ja bi se vratio na generaciju koje nisam malo ti. Ima nešto točnost u tome, međutim, postoji biblijska točnost u tome. Kada izrasti narod krenuo iz Egipta, oni su putovali 40 godina, par metara, 30 godina. Zašto? Zato da bi oni svi koji su živi, koji su živi u Egiptu, nekad prirodnim putem završili negdje na putu do Egipta. Da bi jedna nova, nova i svježa i zrela krv došla u Egipta. Isto je tako i s nama. Slušao sam jednog sociologa, danas je bio tamo 90. godina, vrijeme rata. On je rekao ovako, vi Hrvati, pretpostavljam da imate dobre pravnike, imate pravne fakultete i tako dalje, vi pravnu regulativu svoje države možete reći za 6 mjeseci. Ali stranački život, za stranački život treba 6 godina. A za novi život, nakon 60 godina, 50 godina, jednu godina, treba 60 godina. Znači, nama treba još 40 godina, tako da, što se toga tiče, to je sociološko pitanje. Znači, vjesko pitanja, tu ja se nadam da ćemo se riješiti prije, tu se vraćam na Katino i vjerujem u te zajednice male Katine, ali te zajednice su opasnost da je sljedom šizmu, jer to ste ih nakinje tome, ali... Ima i mnogo danas načela koje su na... Da, to slažem isto, da. Ali generalno, ja nekako, to moje mišljenje da će to biti velik posao, će biti na leđima produhovljenih laika, koji su posao je. Velik posao, i već je. Jer oni su ti koji su među ljudima, oni su tu na licu mjesta. Recimo, nije ni Bozanić, niti bilo koji drugi biskup, ne znam ko, nego župnici i ti laici koji djeluju po župnici. A važno tu korištenje svake prigode. Mi imamo verze koje je sjajan primjer, sve. Tako sve što si malo prije navala, a, mislim, konačnici ključno pitanje je uvijek ono, srž svega i svrha svega što radimo je spasenje duše. Bilo svoje, bilo bližnjega, dakle svi smo u igri, jel? Ono što kaže Evanđelje, ma što čovjeku vrijedi da bi čitav svijet zadobio ako sebe sam izgubili, sebi naudi. Dakle, pitanje je korištenje svake prigode. Eto, Bog svima nama stavlja neke ljude na životni put. Kod vas je to možda stara susjeda koja se nije 50 godina ispovijedila, već je na izmaku snaga. Mislim, sad navodim banalne primjere. Možda imate nekog čovjeka s kojim ćete morati biti 15 godina strpljivi, trpiti ga i moliti za njega, jel? Ovo ko vam je stavljen na životni put. Dakle, ono, važna stvar, korištenje malih prigoda, da ne patimo od nekakve masovnosti, joj, ne mogu sad spasiti 50 duša, nego, evo, situacija po situacija. Dakle, zlo nema problem s onim što mi ne možemo, jer to ne možemo. Ali onda gdje možemo, tu će nama nastojati staviti blokade. Jedna duša, jedna duša. Da si jednu dušu spasio, zaslužio si mjesto, naš kako, sa džakuzijem gore. Tako da mislim da je to stvarno, evo, svi mi, mi u svom poslanju, mi u svom, dakle, igramo za istu ekipu. Evo, baš ono, koristiti svaku prigodu. Da, mi smo vama prvi pomoć, bi rekla, da zapravo preko nas dođu do vas. Apsolutno. Da, to... Preko vas dođu do Krista. Ali naše najveće blago koje imamo, to je naš narod. Govorim, mislim, općenito za crkvu, ali za crkvu u Hrvatskoj. Ok, Bog daje, dakle, svećenike, eto, takvi smo, kakvi smo, ali... naše najveće blago su naši ljudi, jel? Mislim, u tom smislu, jedni smo dani drugima, ali isto bez vas te stvari ne bi bile ostvarive što god da radimo, pa i dolaska do konkretnih ljudi, usmjeravanja u konačnici normalno i do Krista, ali posebno kod nas sigurno najveće blago je narod. Ja vam to ne mogu. Evo, mi smo u ponedjeljak imali jedan slučaj, čovjek koji je stvarno otecki obrazovan, međutim dosta ima velika opterećenja na mirovinu koja je nasledio, nije napravio sam,
sticam okolnosti kako se našli u tome. I kad smo došli da ga obiđemo, koliko mi kao Caritas i župe možemo pripomoći, on nam je prijavljen. I onda pitamo između ostalog, tamo ima niz pitanja u onom kartonu, i između ostalog o sakramentima, o blagoslovu, osim. On je tako razdrugačio oči, ali meni to nikad niko nije govorio, on kaže. Evo, dobili smo zadatak da ga prijavimo i ona će krenuti na katekeze za sakramente. Samo ima kaštenje. Bože, hvala. A koliko smo takvi, Bogu hvala, kroz ove godine shvatili u zadnjem času da se ono, u starosti hoću reći za njegu, vratu, blisku, sa jednim mirom, sa jednim... Mislim, to treba doživjeti, to je nešto fantastično. Što kaže Lasa, pa jednoga neka ovaj... Ma ne, to je to, pa da. Ali Buda pošalje na put. Nas, tvoje osobi i njega nama. Ali bila časna bez molitve, nema ništa. Neupitno, to izvori, evo, Sveto pismo, sakramenti, to, ne, dalje se onda to pretvara samo u ljudsko djelo, a onda je sve promašeno, evo. Sat vremena, dovoljno? Evo, pomolimo se pa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zahvaljujemo ti, Gospodine, na tvojim dobročinstvima. Molimo te da se otvorimo poticajima Tvoga Duha, da znamo prepoznati prilike gdje te drugima navijestiti. Molimo te da i dalje budemo ustrani u tom poslanju. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaš na početku, tako i sada je vasta i u vijeke vijekova. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.